Hvala Allahu Dželešanu, Bogu, jedinome stvoritelju, gospodaru svih svjetova. Hvala mu na svim blagodatima, posebno na blagodati hidajeta, upute i vjeri din islama. Salavat i selam neka su Muhammedu alejhi selam, njegovoj časnoj porodici, uzoritim ashabima, svim šehidima, učenjacima, dobrim ljudima i neka su salavat i selam na nas prisutni. Svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha Dželešanu i svjedočimo da je Muhammed alejhi selam Allahov rob i Allahov poslanik. Draga poštovana braćo, cijenjene sestre, dragi džamatu, ako bi trebali izdvojiti jedan ibadet koji bi okarakterizirali islam kao vjeru i ukupni pogled na život i svijet, vjerujem da bi većina vjernika izabrala namaz. Namaz, salat ili molitva u islamu temeljni je ibadet bez kojeg i ne može biti muslimana, a ne kamoli mu'mina. Namaz je najintimniji osobni razgovor čovjeka sa svojim stvoriteljem. Taj se razgovor vodi posredstvom vječnog Allahovog govora, Kur'ana časnog u formi kirajeta, učenja Kur'ana, zahvaljivanja, slavljenja i veličanja Allaha, stajanja, kijama, rukua, pregibanja i sečde kao najizrazitijeg oblika obožavanja, jer čovjek najčišći i najplemenitiji dio svoga tijela, a to je lice, spušta na zemlju isključivo pred uzvišenošću i ljepotom onoga tko je stvorio zemlju i čovjeka od te iste zemlje. Jasno da to čovjek, mumin, radi dragovoljno, ispunjen prije svega ljubavlju prema svome gospodaru, zahvalnošću za uputu i život, ali i strahom zbog grijeha koje će sa sobom neminovno pomijeti na budući svijet, jer čovjek nije melek. Čovjek nije bezgrešan. Tek pokornošću svome gospodaru, prije svega putem namaza, kao posredstvom i ostalih ibadeta, može iskupiti svoje grijehe i dosegnuti veći stupanj nego ga imaju i meleki, kao što su to uostalom uspijevali najodabraniji poslanici koji i jesu uzori u našim životima. Nažalost, svojim nemarnim odnosom prema namazu, odbijanjem da jača svoju vezu s gospodarom svjetova, te negiranjem vječnih kuranskih pologa, čovjek može u duhovnom padu, rekao bi sunovratu, dosegnuti niže stupnjeve i od samih životinja. Namaz po važnosti dolazi odmah i za vjerovanje u postojanje Allaha Dželešanu. Svaki ibadet ima svoju formu i svoju suštinu. Forma je, u slučaju namaza, da li će se ruke vezati na prsima, ispod ili iznad pupka, da li će se rukama dodaknuti vrhovi ušiju ili neće. Dok se suština namaza gleda u osjećaju Allahove neprestane prisutnosti. U suri Taha, gospodar svjetova veli, ja sam uistinu Allah, drugog Boga osim mene nema. Zato se samo meni klanjaj i namaz obavljaj da bi ti uvijek na umu bio. Nažalost, u današnje vrijeme namaz za mnogi predstavlja puki formalizam, samo niz određenih mehaničkih radnji. Ono što je formalno dobilo je ulogu bitnog, a ono bitno, prije svega odgojni moment namaza je zapostavljeno. Mnogo je ljudi koji obavljaju namaz, ali namaz ne ostavlja traga na njihovoj duši i u njihovom ponašanju. Od pet temeljnih islamskih dužnosti, jedino je namaz u formi u kojoj ga mi danas obavljamo, naređen izvan ovih nama razumljivih i čulima dostupnih zemaljskih zakona. Propisan je na miradžu, noćnom putovanju poslanika Islama Muhammeda a.s. u nebeske sfere i u trenutku kada je plemeniti poslanik a.s. boravio tijelom i duhom, neki kažu samo duhom, iznad sedam nebesa, u Allahovoj blizini, u Allahovoj prisutnosti, bliže nego što je jedno stvorenje ikada boravilo, bliže i od najčasnijeg meleka Džibrila a.s. U takvom stanju, iza granice koju Kur'an u suri Nedžm naziva Sidretul Munteha, Allah uzvišeni razgovara sa Muhammedom a.s. bez ikakva posrednika, te njemu i njegovu umetu, to jest nama, naređuje obavljanje pet dnevnih molitvi u pet različitih dijelova dana.
Namaz je bio naređen i prijašnjim Božjim poslanicima, o čemu Kur'an na više mjesta govori, no svoju je konačnu i savršenu formu zadobio na miražu kroz praksu poslanika Islama Muhammeda a.s. Zato se u hadisu Muhammeda a.s. kaže da je namaz miraž mu'mina. Već sam rekao da je namaz direktni, osobni, najintimniji razgovor vjernika sa svojim stvoriteljima. Svaki drugi islamski propis, ako smo bolesni, na putu ili nemamo materijalnih sredstava, možemo odgoditi ili ga nismo uopće dužni izvršiti. No namaz po islamskim propisima ne smijemo izostaviti makar bili i smrtno bolesni. Odnosno, dužni smo ga obavljati sve dok smo pri zdravoj svijesti, dok zdravo prosuđujemo. Čak i kada smo u nepokretnom stanju, namaz ćemo obaviti mimikom i manjim pokretima glave i ruku, a ako nas muči, recimo prostata, što starije muškarce zna mučiti, takva će osoba za svaki namaz uzimati abdest, ali namaz ne smije propustiti, niti je takvo stanje opravdanje za nedolazak u džemat. Fiksko pravilo je jasno, takva osoba se naziva sahibi uzr, osoba sa posebnim potrebama i za nju važe i posebni propisi o abdestu i čistoći. Namaz je lijek za duhovne bolesti, depresije, potištenosti, beznađa i životne besciljnosti. Namaz, kao svaki drugi ibadet, odgaja i jača vjernička srca. Čini ih postojanim i stamenim u iskušenjima koja pogađaju vjernike tijekom njihova ovozemaljskog života. U suri Al-Baqara u 45. ajetu, zatim u 153. gospodar svjetova veli: pomozite sebi strpljenjem i molitvom, a to je zaista teško osim poslušnima. O vjernici, tražite sebi pomoći u strpljivosti i u obavljanju molitve. Allah je doista na strani strpljivih. Evo kako tješi i hrabri gospodar svjetova svoje vjernike, svoje štićenike kada ih zadesi iskušenje i nevolja. A bez iskušenja, draga braćo, nema ni dženneta, kako Allah uzvišeni u istoj suri, suri Bekari veli: zar vi mislite da ćete ući u džennet, a još niste iskusili ono što su iskusili oni koji su prije vas bili nestali? Njih su satirali na imaštine i bolest i toliko su bili uznemiravani da bi i poslanik i oni koji su s njim vjerovali uzviknuli: kada će već jednom ta Allahova pomoć? Eto, Allahova pomoć je zaista blizu. Bolest, strah, nezaposlenost, neimaština, gubitak života, sve su to iskušenja na koja vjernik i vjernica moraju biti spremni. Nadalje, namaz je preventiva od grijeha i ružnog, nemoralnog ponašanja. Ne može se spojiti u ponašanju jednog čovjeka, vjernika, grijeh, licemjerstvo i redovno obavljanje namaza. U suri Al-Ankabut Allah uzvišen je veli u prijevodu: i obavljaj molitvu. Molitva zaista odvraća od razvrata i svega što je ružno. Obavljanje molitve najveća je poslušnost, a Allah zna ono što vi radite. U protivnom, evo što kaže Muhammed a.s. onaj koga namaz ne odvrati od bestidnih, odvratnih i zabranjenih dijela, neće imati ništa od namaza osim što će biti udaljen od Allahove milosti. Jasno je da i redoviti i disciplinirani klanjači mogu pogriješiti, ali oni ne planiraju grijeh, odnosno ne odaju se svjesno velikim grijesima. Dakle, namaz kao stalna veza stvoriteljem brana je grijeh i lijek za srce i dušu. Namaz koji se iskreno i redovito obavlja oplemenjuje čovjeka, a on kao takav zadobiva povjerenje sredine u kojoj živi. Tek takva osoba spremna je u potpunosti razumjeti dinamizam i svevremenost islamskih pologa, te ubirati najslađe plodove svoje unutarnje vjere i imana na oba svijeta. Oni koji izgube vezu s gospodarom svjetova, napuštajući namaz zbog slijeđenja svojih pohota, doživjet će potpuno razočarenje i zaslužiti Božji prijekor i kaznu. U Kur'anu, suri Marijem, gospodar svjetova veli: a njih smijeniše zli potomci koji namaz napustiše i za požudama pođoše, oni će sigurno zlo proći. U namaz čovjek mora stupiti skrušeno, ponizno i s poštovanjem i poznavanjem propisa o njemu. Ko nije cijelim svojim bićem, umom i sviješću prisutan u namazu, za njega Kur'an u suri Ma'un veli:
a teško onima koji kada molitvu obavljaju, molitvu svoju kako treba ne izvršavaju. Ovdje se postavlja pitanje kakav je naš namaz, kako ga obavljamo, da li ga redovno uopće obavljamo, kolika je naša koncentriranost u namazu, je li namaz naša radost ili opterećenje, da li nam više koristi donosi ili će biti svjedokom protiv nas zbog naše nemarnosti i brzine kojom ga obavljamo. Sjetimo se hadisa Muhammed a.s. kojim je rekao da je najveći kradljivac onaj koji krade svoga namaza, onaj koji bez ikakve skrušenosti i onako u gimnastičkom stilu obavlja ruku i sećnju. Naša pažnja u namazu treba biti usredotočena prema našemu stvoritelju, a to je moguće ako je naše srce prisutno u namazu, a misli okrenute prema našemu stvoritelju. Tek od takvog namaza imat ćemo koristi. A srce slijedi ono čime je čovjek okupiran. Ako je čovjek okupiran dunjaličkim stvarima, srce ga slijedi i odvlači njegove misli i pažnju namazu. Takav musliman malo pomalo nagrđuje svoj namaz, kidajući najstabilniju i najsigurniju vezu sa svojim stvoriteljem. Mnogi od nas imaju pogrešnu percepciju namaza. Mnogi su krivo uvjereni da je dovoljno dolaziti na džumu namaz, a da ostale namaze nije potrebno kontinuirano obavljati, osobito ne u džematu. Propisi su jasni i, rekao bih, jednostavni. Oni koji napuštaju namaz urušavaju svoju vjeru, što je krajnji cilj prokletog šejtana kao našeg otvorenog neprijatelja. A oni koji redovito i skrušeno obavljaju namaz jačaju svoju vjeru i zavređuju Allahu milost i oprost. Islam je u srcu i ponašanju čovjeka u omjeru zastupljenosti namaza u njegovu srcu i njegovoj praksi. Svatko od Islama ima onoliko koliko ima namaza. Nema tog posla i trgovinske pogodbe zbog koje će iskreni vjernik propustiti i jedan namaz. Kada neki vjernici vele kako je farz raditi i privređivati, potpuno su pravi. Studirati, raditi, skrbiti o svojoj porodici i boriti se za kvalitetni život, obveza je, ali krajnje koristi će imati, odnosno taj rad će se smatrati ibadetom samo ako se odvija usporedno s namazom. U protivnom, takav rad će biti svjedokom protiv nas na sudnjemu danu. Posebna je tema namaz u džematu. A obavljanje namaza u džematu dovoljno navesti hadis Muhammed a.s. u kom je rekao da džamijskom susjedu nema namaza osim u džematu, te da se bavi u mišlju da potpali kuća onih koji izostavljaju džemat. Evo, u našem džematu ima nekoliko mladića koji organizirano nedjeljom dolaze na sabah namaz, i to iz različitih dijelova grada, što je za svaku pohvalu. Mogu nam biti primjer i hvala Allahu da imamo takve mladiće. Bilo bi dobro da im se priključimo i da barem jedan dan u tjednu odredimo kad ćemo žrtvovati spavanjem radi dolaska na sabah namaz u džemat. Jer sabah namaz posebno jača volju i osvježava naš iman. Muhammed a.s. kaže, dva rekata sabahske nafile ili dva rekata sabahskog sunneta vrednija su od dunjaluka i svega što je na njemu, prenosi muslim. Sada zamislite kolika je nagrada za sabahski farz obavljen u džematu. Sabah i jacija u džematu pokazatelji su da musliman ne boluje od opasne bolesti ili licemjerstva, munafikluka. Muhammed a.s. veli, nema težih namaza licemjerima od sabaha i jacije, a da znaju kakve se blagodati u njima kriju, dolazili bi u džamiju makar i puzeći, prenosi Buharija. Molim Allaha dželešanu da nam ojača svijest o važnosti i značaju namaza i da nam pomogne da ga pravilno obavljamo, te osjetimo zadovoljstvo u izvršavanju ove islamske dužnosti. Amin.